Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Krumpirograd. Pepa će s obitelji posjetiti Krumpirograd. Mama, što je Krumpirograd? To je zabavni park, Pepa, gdje čarolija povrća nikad ne završava. Zvuči pomalo dosadno. Biće zabavno. Krumpirograde, evo stižemo. Stigli smo. Obitelj je stigla na polje krumpira. Je li to Krumpirograd? Trebao bi biti. I odabrali smo dobar dan za posjet. Uopće nije gužva. Jesi li siguran da smo na pravom mjestu? Meni izgleda poput običnog polja krumpira. Oprostite, je li ovo Krumpirograd? Ne, ono je Krumpirograd. Nije baš ono što sam očekivao. Fantastičan je. Koliko ulaznica? 2 odraslih i 2 djece, gospođo. Gužva je, zar ne? Gužva? Ne. Ma kakvi, ovo je mirno za Krumpirograd. Dobro se provedite. Pepini prijatelji također su posjetili Krumpirograd. Bog svima. A ovo je gospodin Krumpirko osobno. Dobrodošli u Krumpirograd, gdje čarolija povrća nikad ne završava. Pogledajte kako raste povrće. Naučite kako ostati zdravi i u formi. I otputujte u prostranstva svemira Krumpiro raketom! Pepa će se s prijateljima provozati u Krumpiro raketi. George se također želi voziti u raketi. Jesi li siguran, George? Čini se prilično visoko. Tata ne voli visinu. Mu! Pošurite, tatice! O, ja se neću voziti. George je premalen da bi išao sam. O, okej. Nek što prije završi. O, i bit će brzo. George se predomislio. O, dragi George, dođi mamici. Ja ću isto sići. Stavite klinove. Zabavi se, tatice. Zaustavila se. Drago mi je da je vožnja završila. Bilo je baš zabavno. Zar ne, tata? Da, vrlo zabavno. Mama, što je to? Idi okolo i gurni glavu kroz rupu. Što će se sad dogoditi? Suzi, ti si velika rajčica. Gledajte, ja sam mrkva. O, da! A ja sam bundeva. Dobrodošli u vrt dinosaura. Pozdravite moje prijatelje dinosaure. I ne bojte se, nisu pravi. Ali točno su ovako izgledali nekad davno, dok su zajedno kročili zemljom. Ne, nisu. Što? Triceratops je živio u doba krede, a stegosaur u doba jure. Oni nisu mogli hodati zajedno, Kako ti to znaš? jer sam ja pametnjaković. Uglavnom, tko se želi provozati? Ja. Zašto imate dinosaure u Krumpirogradu? Zato što su dinosauri jeli krumpire? Ne. Uglavnom, djeca vole dinosaure. Dinosaur. Idemo na povrtni okrećući vrteći vrtuljak. Povrtni okrećući vrteći vrtuljak. Sviđa mi se Krumpirograd, jer možeš naučiti puno o povrću i možeš se okretati. Krumpirograd, gdje čarolija povrća nikad ne završava. Gore dolje, idemo sad svi. Gospodin Krumpirko nas vodi kroz grad. Roditelji, prijatelji, veseli smo svi. Gospodin Krumpirko nas vodi kroz grad.